uz to što je Karlo bio normalan, volio je prijatelje, sport, volio je jako internet za ovoga cyber sveta, zgiku, raju, influencer, sve su to neki moderni termini našeg vremena, ali nije dopustio da ga zarobi ovaj svijet i tehnika i mreže ovog svijeta, nego njega je iznad svega privlačio nebeski algoritam. Znate što su algoritmi? On sve te privlači na nešto. Pogledaš pa ti još ponudi 5 stvari, pa izgubiš 3 sata. A Carlo Acutis je svoj algoritam otkrio u Isusu. Kaže, Euharistija je moja autocesta za nebo. I on je shvatio, ma nema u ovom svijetu, braćo i sestre, dragi mladi prijatelji, časne sestre, svećenici, nema nešto veće, vrijednije, ljepše od Isusove prisutnosti, ali nama zato treba vjera. I onda mi kada gledamo svece, ja uvijek ispitujem svoju vjeru. Kažem, Isuse, ma daj da te ja volim kao ovaj Karlo. Daj da te i mi volimo, Isuse, kao Karlo, da nam ne bude nitko i ništa, kako će reći sutrašnje evanđelje, ispred tebe, jer kad si ti na prvom mjestu, onda će u životu sve biti na pravom mjestu. I u braku, i na poslu, i obitelji, bit će poteškoća, ali što ono kaže psalam, s Bogom svojim preskačem zidine.